na drugom, jednom nismo bili sve. Mislili smo, to je zauvijek, zar ne? Zadnji put mi svoje ruke pružaš nam, kakav dan da se ostane sam. A kako to da šutnja riječi zamijeni i u jednom trenu sve se promijeni? Sada od mene su bolji drugi svi, reci mi što im značiš ti. Na ovaj dan, danas je četvrtak, četvrtak je ljudi, naš prošli glazbeni gost bio iz Slavonskog Broda, s juga Slavonija, sada idemo telefonskom žicom sjevernije do Podravine, imali smo kraću pauzu s glazbenim gostima zbog rođendana radija, iako ste slušali svakodnevne najave 18-ice, čuli ste kako Carmen uporno pita nešto ovako. Da, koji Pero? Da, vrijeme je otkriti tu misteriju, Pero Pavlović, eto koji Pero. Pero! Dobro večer, Steve, tebi pozdrav svim slušateljima, vidimo se. Pa dobra večer, kako si se tako lijepo uspio ukomponirati u našu najavu rođendana? Pa ja ne znam kako se to vama desilo, mislim, šta ja znam, možda imate neke tajne snimke, ne znam. Čudni su putevi medija. Jasno, i moćni putevi medija. I moćni, i naš put zapravo traje već godinama i napokon je stigao kraju. Svaka imali čast. Smo nekakve pregovore mailom, no nije se realiziralo i sada smo eto izravno došli u kontakt. I ono što se ja inače mogu hvaliti ljudima je da sam bio tu i tamo, tamo i tu, međutim u Slatini nisam bio, a vi ste bili u Sisku kao bend. Imali smo čast biti u Sisku prije jedno 3 godine, već ima čovječe 3 godine od tada, na akciji Svačije pravo živjeti, gdje smo se zajedno sa brojnim bendovima, između ostalog i grupom Adastra i Psiho Modo Pop, nastupali smo na koncertu Svačije pravo živjeti u Sisku i bilo je baš odlično, ono, jedno od ljepših sjećanja u životu koje sam doživio. Evo i sad ćemo i taj krug zatvoriti, imali smo i Adastru, imali smo i Psiho Modo Pop, no nismo imali Otkazani let, bend koji ćemo predstaviti kroz ovaj razgovor, no zapravo nekakvi počeci su u back bandu. Početci zvani back band sežu još tamo u 2000. godinu, vezano je sve za Centar za odgoj i obrazovanje Vinko Bek, u kojem smo moj brat Miroslav i ja, koji je zajedno sa mnom osnovao sadašnji Otkazani let, nastupali. Nastupali smo sve 2007. godine pod tim imenom Back Band i onda smo shvatili da jednostavno taj naš obim posla i tih svih zadaća koje se stavljaju pred nas i ta nekakva naša volja za izlaskom na estradu jednostavno iziskivaju i promjenu imena, traže promjenu imena i tako smo došli do Otkazanog leta. Zašto Otkazani let? Pa ima više razloga i više verzija priče, ali recimo jedan od najčešći koje mi volimo spominjati je to, prvo kao klinac sam obožavao ja i svi moji dečki grupu Leteći odred. I onda još i druga jedna stvar, što je grupa Aerodrom ima jednu sjajnu pjesmu koja se zove Ti si moj Otkazani let i došli smo do čisto logičkog zaključka. Ako Leteći odred može se zvat po pjesmu Psiho Modo Popa, zašto se mi ne bi mogli zvat po pjesmu Aerodroma? Cool. Pa nadam se da je. Je, treba sada reći da ste četvorica u sastavu i tko su oni, to jest tko ste vi? Pa znaš šta ću ti reći, od tog što si pročitao na internetu ima nekih izmjena. Mm-hmm. Znači prvo krenuli smo kao duo, brat i ja, 2007. godine, zatim nam se u 2008. pridružio naš prijatelj kojeg smo mobilizirali još dok je imao 15 godina, bili smo malo bezobrazni, Dominik Kolak, on je od 2008. godine, znači već s nama. I nakon toga su onda slijedile i razno razne promjene postava, prolazili su, odlazili, dolazili gitaristi i sad je postava finalizirana na 5 članova. Znači uz mene koji sam vokal, više nisam bubnjar, tu su još i Marko Dvojković na gitari, tu je znači Dominik Kolak na bas gitari, moj brat Miroslav na klavijaturama i znači imamo bubnjara, trenutno Matej Radoča i Jole koji nam bježi u jedan drugi bend, tako da od, ne znam, to je ekskluziva u stvari za tebe, nema veze koliko je bitna ili nije bitna, od nove godine ćemo imati novog bubnjara, tako da nas je petorica za sad. A možda bude još pojačanja u bendu, jer jednostavno, kažem, sve te naše obaveze i
posao koji dolazi pred nas zahtjeva da budemo sve bolji i kvalitetniji. Da, u vašoj biografiji ste nabrani četvorica, a na fotografiji koju smo stavili na naš Facebook najavljujući ovaj razgovor ste petorica, pa sam se baš pitao u čemu je caka. A ja se nisam pitao, nisam uopće znao šta je na fotografiji. ali caka je znači u tome što se u međuvremenu sastav proširio i ako Bog da i još jednog člana ćemo dobiti, još jednog gitaristu, s obzirom da smo nedavno stalni prateći bend Bojana i Ambrošića, jednostavno pokazuje se i potreba za jednim jako dobrim čovjekom na akustičnoj gitari, tako da će nas biti još više. Novaca je sve manje, nas je sve više, ali imamo puno volje i želje za svirkom i to je to. To je najbitnije u stvari svemu. Otkud Bojan u priči? I sam si spomenuo kroz našu nekakvu biografiju postanje od 2007. godine, izrodila su se mnoga prijateljstva sa estradnjacima, zato ti je najviše kriv festival jednakih mogućnosti, kriv pod navodnicima, kažem. Uh-huh. Festival jednakih mogućnosti koji se svake godine u petom mjesecu održava na Trgu Bana Jelačića u Zagrebu i još okolnim trgovima. Jednostavno se desilo da su ljudi iz organizacije vjerovali dovoljno u nas da svi poznati pjevači koji ne mogu dovesti svoj bend ili ne mogu sa svojim bendom doći su bacili, jednostavno su izrazili želju da bi ih neki bend pratio i tu smo mi se našli kao deki koji su imali jako puno volje i želje za tad zaradit. Naravno, bilo je tu i treme u početku i ne baš sjajnih izvedbi s naše strane, ali jednostavno kako je sam taj festival rasto i kako smo mi dobivali sve bolje i bolje prilike, jer ja to zovem prilikama, stvarno nije mala stvar pratiti sve te silne ljude, tako smo i mi jednostavno rasli kao glazbenici, iz godine u godinu zrelije i pametnije smo i nastupali i bolje zvučali i tako. Najgore je predstaviti svoje neznanje, no ja ću reći da nisam znao i pripremajući se za ovaj razgovor, otkrio sam stih iz pjesme Kraljeva ulica, ne znam koja je pjesma u igri, gdje oni se deru, Cest is the best, to je u biti festival na kojem također redovito nastupa. Da, i Cest is the best je isto jedan od festivala koji nam je dao priliku u stvari da se pojavimo. Znaš, kad si tek na samom početku, kad uopće ne znaš gdje bi svirao, kad uopće ne znaš koliko vrijedi to što radiš, uopće sam u sebe nekad možda ne vjeruješ, a da ne kažem novaca i nekakve podrške iz početka nema ni sa koje strane, onda svaka prilika da se negdje pojaviš i nastupiš, više nego puno znači za jedan takav mladi bend kao što smo mi u to vrijeme bili. I sad, naša većina, i dalje smo mladi, osjećamo se mlado, ali imam osjećaj u tih 6-7 godina, znači od kako mi postojimo 2007. Znači da je, stvarno smo pregazili puno toga i imam osjećaj da je to baš, kad malo gledam čak neke te snimke i vijesti po našoj web stranici, onda vidim čak sam i zaboravio na neka mjesta gdje smo nastupali, s kim smo sve radili, tako da stvarno čovjek se zateče i pita, stvarno sam to bio ja. Mislim, bez sad nekako da neko misli da se sad pravim važan s tim sve skupa, nego jednostavno čovjek ostane zaprepašten sa svim tim što ima iza sebe. A još uvijek si na glazbenoj sceni praktički nigdje, još uvijek pokušavaš se dokazati, pokušavaš ljudima predstaviti svoj rad, kao da si na samom početku. Idemo se igrati zemljopisa, mi smo županijski radio, osim u Sisku, nastupali ste i u Petrinji, treba reći da niste svi iz Slatine. Da, točno tako. Da, nastupali smo znači baš u te godine, znači kad je bila aktualna ta akcija Svaće je pravo živjeti, borba protiv nasilja među mladima, i to mi je stvarno drago što smo u tome sudjelovali, jako puno smo i dragih ljudi upoznali, a nadam se da smo i poslali dosta jakih poruka sa cijele te priče, da je nasilje u biti među mladima nešto dovoljno, imamo tako sa svih strana svojih problema, još da se idemo međusobno i tući i ozljeđivati, malo je suludo sve to skupa, barem danas. I onda se desio taj koncert u Petrinji, u biti on se desio prije čak nego ovaj koncert u Sisku, negdje u trećem mjesecu, sjećam se da smo se svi veselili kao blizu sredina trećeg mjeseca idemo u Petrinju, bit će lijepo vrijeme, proljeće na pomole, onda nas lupi minus vani, na otvorenom smo svirali, ali je bila tako sjajna atmosfera, taj koncert nikad neće zaboraviti, jer je publika prvi put u životu uopće čula za neki bend koji se zove Otkazan Let, pitanje da li su nam ime zapamtila, znam da su od prve do zadnje sekunde bili s rukama u zraku i pratili svaku našu riječ, pjesmu, pozdravila se ja, ne samo nas, sve izvođače, tako da taj koncert u Petrinji mi je stvarno super sjećanje ostao. Vraćamo se Slatini i... Dakle, zemljopis, jel? Da.
joj, davno sam ti ja završio školu pa si me sad malo zatekao, šalim se. Slatina znači, brat i ja smo ti iz Slatine, inače rodom iz Bosne. Znači, ono, u vrijeme onih svih nesretnih godina smo došli s obitelji u Slatinu, a ostali članovi benda su ti bubnjar, trenutni bubnjar nam je isto iz Slatine, ali ovaj, novi će biti iz Novske. Još malo naše županije. U Zagrebu i plus, znači, gitaristi su Zagrebčani. Cool, to je jedna ravna linija, Slatina, Novska, Zagreb. Da, ravna linija koja se zove željeznička pruga, ovaj, ili magistrala Podravska. Znači, funkcioniramo na relaciji Slatina-Zagreb, Zagreb-Slatina, ovisi gdje se nastupa, da li dečki dolaze nama na neki bliži nastup ovdje u ove krajeve, ili idemo mi gore prema Zagrebu i okolici, onda se nalazimo u ZG-u. Srećom da u Vinko Beku gore, ako smo recimo u Zagrebu, u Vinko Beku imamo osiguran prostor, s njima imamo taj dogovor, ja smo njihovi bivši učenici, tako da imamo osiguran prostor za vježbanje, što nam je velika prednost, hvala Bogu, jel, na tome, jer mnogi bendovi dosta velike novce daju na probe i sve to skupa, a u današnje vremene i mašne svaka kuna je super, jel? Tako da smo na toj relaciji, to nam je sasvim normalno, tipa zapali 2,5 sata Zagreb, Slatina, ali dečkima iz Zagreba doći u Slatinu i onda sjedamo u kombi i gledamo kamo ćemo, u stvari, jel? Svaka kuna je super, no euro je još bolji. Krenuli smo u ovaj razgovor pjesmom Na ovaj dan i to je bio vaš prvi službeni singl. To je bio naš prvi službeni singl i moram ti reći, znači, mada je naš album pred izlaskom, ovaj, imamo od 4. mjeseca smo službeni članovi diskografske kuće Hit Records koja će objaviti naš album Prvijenac i jako smo ponosni na to, znači što pripadamo toj izdavačkoj kući, ali je stvarno respektabilno sa respektabilnim izvođačima i samo uopće nalaziti se među svim tim poznatim imenima koja oni imaju je ono veliki osjećaj. Ovaj, Na ovaj dan je znači pjesma s kojom smo se mi uopće pojavili na estradi. Tad nije bila ni jedna izdavačka kuća iza nas, sami smo to pokušali gurati malo po medijima i sve skupa. I moram ti reći, s obzirom da sam ja veliki ljubitelj balada, nažalost nemam previše prilike na nastupima ih izvoditi, jer publika, znaš i sam kako, publika će ti odreagirati na jednu, dvije balade, poslije toga bitno je da ostaviš, da pošalješ im što više energije i svi su došli da se dobro provedu i otkače na nastupu. Meni je Na ovaj dan jedna krasna balada, ne zato što je naša pjesma, nego stvarno mi je draga pjesma, meni je žao što je malo bolje mediji nisu prihvatili, što malo više slušatelja nije upoznato s njom, jer mislim da stvarno pjesma ima kvalitetu. Da, između ostalog i tekst je pisala Ines Prajo. Ines Prajo i Arijana Kunštek, one su ti ono stalna ekipa, ne znam koliko su slušatelji upućeni u to. Znači, cure koje ti rade ono od prljavog kazališta, Meritas, više ni ne znam, Jelena Rada, nema s kim nisu radili na estradi, sjajne tekstove pišu, tako da naša je glazba, znači zajedno sa našim producentom Tihomirom Preradovićem, profesorom Trpimirem Jerkovićem, koji je u biti i zaslužen što se mi uopće bavimo ovim čim se bavimo. Mislim da je glazba ono u redu, znači dali smo svi malo obola toj glazbi, a Ines je napisala prekrasan jedan tekst. A jako puno tekstova napisao je i Arsen Dedić i upravo s njim ste izbacili drugi singl. Na to smo jako ponosni, što je, znamo svi, jel, Arsen Dedić kakva je legenda uopće, ne samo, znači živuća legenda ne samo u Hrvatskoj, nego na cijeloj tu regiji Balkan, čak i cijela Europa i svijet. Tako da je velika stvar bila kad je naš producent došao, uopće uspio nagovoriti gospodina Dedića na suradnju. Jednu njegovu pjesmu koja se zove Nećeš biti sama, u stvari smo mi htjeli obraditi i onda kad je već on pristao na obradu, s obzirom da Tihomir jako puno s njim radi i druge glazbe i za druge projekte i kazalište i sve ostalo, zamolio ga je da li bi ono otpjao je s nama taj duet i on je s guštom pristao, čak nam je došao kad smo imali promociju spota za tu pjesmu u Zagrebu i pojavio se na promociji spota i dao nam je punu podršku i dan danas nas podržava i stvarno ono, velika stvar je za nas imati uopće takvu veličinu na svom albumu. Da, i spot se može vidjeti na YouTube-u, jako lijep, šaljiv, vesel spotić. Pa spot je bio čak ono i čuđenje mnogima, moram ti reći, zato što svi znaju da je Arsen jedan ono kao, mislim, oni privatno i humoristi, zafrkan sve, ali svi doživljavaju kao ozbiljnog jednog gospodina. Bio je spoj ono mladosti i iskustva i sad kakav spot, na kraju je producent pronašao ovu ekipu s HRT-a koja je to odradila, znači te animacije, sve skupa, te igrane scene smo kod Senada Galijaševića, poznati kao Sena. Imali te igrane scene kod njega u studiju i stvarno je bilo jedno super iskustvo, nekom se spot sviđa, nekom ne sviđa, to je sad svaki, ovaj, ukusima se ne raspravlja, ali nama je bilo super. A ima jedan Faruk poznati kao Fajo. Da, taj Faruk poznati kao Fajo je autor dviju pjesama na našem nadolazećem materijalu, između ostalog pjesma Radio koja je napisana već 90-ih negdje zajedno sa Tihomirom Preradovićem, je on napisao za Crvenu jabuku i meni je žao
što ta pjesma nije malo više zaživjela u medijima, recimo nije kao neki drugi uspješni njihovi hitovi nije ostavile tolikog traga. I onda smo mi odlučili tu pjesmu obraditi i mislim da je dobro ispalo, onako malo smo tvrđe to odradili od Crvene jabuke, naravno žera je žera, ali ja sam pokušao dati opet na jedan svoj način nekakvu emociju, donijeti tu pjesmu, tu nekakvu energiju da publika osjeti i dobre su reakcije na koncertima, ljudi super reagiraju na nju. Žera je žero, al pero je pero i sad ćemo malo preskočiti, jer na vrijeme leti nevjerojatno brzo, doći do aktualnog singla i još jedne suradnje sa još jednom legendom, ne u Hrvatskoj na ovim prostorima, nego u Bosni i na ovim prostorima. Točno to, radi se o pjesmi Jutro bez nje, to je naš najnoviji singl koji će usput i najaviti naš dugo iščekivani album, barem dugo iščekivani s naše strane, a i naši prijatelji stalo pitaju kad će van. Duet je s Amirom Kazićem Leo, Leom, znači Leo je ono čovjek koji vrhunski pjeva, super čovjek, naš idol od djetinjstva. Tako da ono isto velika je stvar bila uopće s njim tu pjesmu, jedna jesenska balada u kojoj će svako, ja mislim, od nas može prepoznat, ima lijepu tekstualnu poruku, autor glazbe i teksta je Mladen Matović, čovjek koji piše sjajne stvari, 4 pjesme na albumu će nam napisati, odnosno napisao je. Tako da mislim da bi se mnogi u ovoj pjesmi Jutro bez nje mogli pronaći, onako, pjesma stvarno ima poruku, lijepa je, pogotovo ono, Leo je svojom interpretacijom jako puno toj pjesmi na kvaliteti doprinio. U jednom intervju on je rekao da mu je drago, a u istom intervju vi ste rekli da ste presretni i ponosni, dakle jedna zaista uspješna suradnja. Suradnja, ja se nadam, uspješna, sve ovisi kako će publika prihvatiti pjesmu, ali bitno je da se desio taj ljudski kontakt s nama, nas i Lea, jer jednostavno kažem, on je baš odličan čovjek i vrhunski pjevač i profesionalac i daje podršku i nama i bendu i meni, znači osobno svako malo me zove ako negdje i neko pita za pjesmu, sve skupa, stvarno ono trudi se maksimalno oko nas i pomaže nam, tako da mu jako puno hvala na tome ovim putem. Evo za kraj, što će sve se naći na albumu? Nisam te dobro čuo, ispričam ti. Što će se sve naći na albumu? Pa, naći će se, znači 13 stvari će gore biti, između ostalog bit će i nekih unplugdova i remiksova, znači sve skupa 10 pjesama, ono baš pjesama kao pjesama. I slušatelji će moći naći jedan šaroliki pop rock album, ja se nadam da će se u njemu mnogi pronaći, da će im se svidjeti. Tu su i fajne pjesme iz Rinka Tutića pjesme i imamo još jedan duet, znači mi smo stvarno možda na ovom prvom albumu natrpali dueta koliko neko ne natrpa u cijeloj karijeri, ali jednostavno se tako poklopilo. Još će na albumu biti jedan duet koji smo snimili s Antonijom Šolom, koji je ona napisala za sebe i nas, tako da mislim da će publika imati šta čuti od nas, da će još moći malo pobliže upoznati s našim radom kad CD izađe van. I to je to, trudimo se raditi ovaj svoj posao najbolje što možemo, nastavimo slat more pozitivne energije i kad nam je do toga i nije do toga more pozitivne energije publici, mislim da to ljudi osjete, podršku imamo sa svih strana, sponzora nemamo, ali se držimo. Svaka čast, Pero, hvala na ovom gostovanju u našem programu, nadam se da ćemo se vidjeti i uživo kada album izađe. Pa meni bi bila čast da jednostavno ti budeš jedan od prvih gdje ćemo predstaviti naš cijeli dugosvirajući materijal, čim to iz naše izdavačke kuće Hit Records odluče da to krene van, ja se nadam da li krajem godine ili početkom, znači tamo 2014. ti ćeš biti među prvima gdje ćemo doći u studio predstaviti cijeli materijal. Hvala ti unaprijed i na tome i molim te kroz rečenicu najavu aktualnog singla. Dragi slušatelji, uživajte u našoj novoj pjesmi Jutro bez nje, nadam se da će vam se svidjeti, dali smo sve od sebe, da to zvuči onako kako bi trebalo. Čekam ja, srce moje prazno pusto, tuga prekrila. Previše je toga bilo da se pomiri,
da nikad više moje milo neću moći ja da poljubim. Sve da hoću ja bez nje ne mogu, danju noću ja molim se Bogu da mi vrati moju dragu, moju radost, moju snagu. Sve da hoću ja bez nje ne mogu, danju noću ja bez nje ja gubim nadu, ja gubim nadu. Nemam snage, a ni volje da se pretvaram, što da glumim da sam bolje, neka svatko zna. Previše je toga bilo da se pomirim, da nikad više moje milo neću moći ja da poljubim. Sve da hoću ja bez nje ne mogu, danju noću ja molim se Bogu da mi vrati moju dragu, moju radost, moju snagu. The power of music. The power of creativity.